toplo i vlažno vrijeme povezano je sa sporijim širenjem novog koronavirusa, navodi se u studiji američkih naučnika. To je nakon studije kineskih naučnika drugo istraživanje u posljednjih nekoliko dana koje ukazuju da više temperature i viši nivo vlage ne pogoduju COVID-19 baš kao i ostalim respiratornim virusima, uključujući one koji uzrokuju gripu. Objavljeno istraživanje je pokazalo da se 90% slučajeva zaraze koronavirusom dogodilo u regijama sa temperaturom između 3 i 17 stepeni Celzijusa. Naučnici su također spoznali da manja vlažnost zraka također pogoduje širenju koronavirusa. Da li nas u ovom mjesecu očekuje toplije vrijeme sa višim nivoom vlage u zraku i da li će temperature zraka biti dovoljno visoke da doprinesu smanjenju broja oboljelih, otkrio nam je poznati BH meteorolog Nedim Sladić. Kada govorimo o mjesecu aprilu i vremenskim prilikama koje očekujemo kroz četvrti mjesec, treba spomenuti da će se očekuje topliji mjesec od višegodišnjeg prosjeka i to naročito u prvoj polovini mjeseca koja će biti i nešto sušnija od višegodišnjeg prosjeka. S druge strane, u drugoj polovini mjeseca očekujemo prosječniju količinu padavina, ali i temperature zraka. Dnevne temperature narednih dana su u porastu, naročito od sredine sedmice kada će polako pritisnuti sve topliji zrak s juga i jugozapada kontinenta, a maksimalne dnevne temperature zraka će se kretati uglavnom od 20 do 25 stepeni Celzijusa. Da, stručnjaci tvrde da će visoke temperature pomoći u borbi protiv koronavirusa, ali treba spomenuti da upravo suh zrak koji ćemo imati narednih dana svakako ide nepovoljno u prilog na uštrbu visokih temperatura zraka. Naime, ono što su studije pokazale jeste da se koronavirus najbolje širi u uslovima suhoga vremena, te je transmisija nešto manja kada su vlažni uslovi, odnosno kada je vlažnost zraka iznad 80%. Nadamo se da će ipak april mjesec donijeti smanjenje broja zaraženih zbog porasta temperature zraka, a s druge strane što i sezonska influenca polako jenjava baš u prvoj sedmici aprila. Kada govorimo o biometeorološkoj prognozi naredne dane, ona je relativno povoljna, mada će istočni vjetar koji će danas puhati nešto jače remetiti dojam, zapravo on će pojačavati malo i osjećaj te svježine, a vrlo vjerovatno će stvarati malo neugode, pogotovo onim koji su osjetljivi na ovakve vremenske prilike. Ipak ovo vrijeme motivirajuće djeluje na većinu radne populacije, tako da povoljne su biometeorološke prilike većinom do polovine mjeseca aprila, ali bez obzira na sve i bez obzira na lijepo vrijeme, ostanimo u kućama, tako je najbolje i tako ćemo vrlo vjerovatno najbolje postupati kako bi se sve ovo uskoro zvalo juče. Iako nas prema riječima meteorologa očekuje toplije vrijeme, povoljne vremenske prilike neće ipak dovesti do nestanka koronavirusa. Vodeći svjetski naučnici smatraju da za sada najveći učinak imaju mjere socijalnog distanciranja te uvođenja karantina, čime zapravo kupujemo vrijeme do učinkovitih lijekova i vakcina.